Poštovani gledatelji, dobar dan. Dobrodošli u vijesti televizije Jadran. Na početku donosimo važnije teme. Županijska skupština traži vraćanje zakona o zdravstvu u standardnu proceduru. Branitelji iz Savske ponovno odbijaju pregovore s Matićem. Predstavljen projekt cikloturizma u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Gradovi u Dalmaciji nagrađuju najbolje učenike. Skupština Splitsko-dalmatinske županije održala je danas 20. tematsku sjednicu. Raspravljalo se o prijedlozima zakona o zdravstvenoj zaštiti i zdravstvenom osiguranju, ali bez predstavnika ministarstva. Na 18. sjednici HDZ-u vijećnik Dražen Budimir aktualizirao je pitanje tadašnjeg nacrta novih zakona o zdravstvenoj zaštiti i zdravstvenom osiguranju, koje je Vlada Republike Hrvatske u međuvremenu gurnula u hitnu proceduru. Javna rasprava traje do 19. lipnja, a Županijska skupština je danas održala tematsku sjednicu. Sjednica je započela burno, za vrijeme rasprave o dnevnom redu. SDP-ovac Vedran Lendić rekao je kako za kvalitetnu raspravu o ovoj temi od vitalne važnosti nedostaje gostiju. Iz poziva nije bilo razvidno ko će danas nama prezentirati zakon, ko je taj ko će nama pojedine stavke obrazložiti da bi mi mogli raspravljati o tom zakonu. Je li nama ovdje zakon predlažu i prezentiraju vijećnici, župan, ravnatelji ustanova županijskih, ili je to trebao biti neko iz ministarstva? Ministar, zamjenik, pomoćnici, jer ja ne vidim kako možemo uopće ući u priču ako predlagatelj onoga o čemu mi raspravljamo nije ovdje. Jel vi mislite da smo mi vijećnici dovoljno stručni da možemo o svakom aspektu tog zakona razgovarati? Odgovorio mu je Ante Sanader, rekavši kako je Ministarstvo zdravlja trebalo sazvati ovu skupštinu, a kad već nije, županija ima svoje stručnjake. Ako ovi ljudi ovdje, ravnatelji javnih ustanova, ako ljudi iz Savjeta za zdravstvo koje smo mi ovdje izabrali i amenovali na Županijskoj skupštini, nisu meritorni za raspravljati o tom. Ja nisam, ja sam inženjer elektrotehnike i ne mogu govoriti o zdravstvu, ali ovdje su svi eminentni ljudi, stručnjaci, ravnatelji naših ustanova koje smo mi izabrali. I mislim da ako oni nemaju što reći, i ako mi njih ne trebamo sad poslušati, saslušati, čuti njihove mišljenje i probleme, i ono što je najproblematičnije, zašto nešto po hitnom postupku, to je nekako smisao. Pa možda ćemo danas zaključiti da treba po hitnom postupku, pa ćemo vidjeti šta je to. Ali ni ja ni vi, evo dopuštam kao što ste i rekli, nismo stručni, ali ajmo saslušati te stručne ljude, ajmo saslušati naše ravnatelje ustanova koje smo mi dali mandat da vode naše ustanove. Tek nakon te rasprave prihvaćen je dnevni red uz 6 ruku protiv. Točka je imala čak 8 uvodničara, čelnih ljudi županijskih ustanova vezanih u zdravstvo, koji su iznijeli svoje primjedbe na prijedloge zakona. Najjezgrovitiji je bio već poznati protivnik Vargine navodne amerikanizacije zdravstva, Dragomir Petric. Sve ove promjene vode samo u jednom pravcu, a to je da imate za naša mala mjesta u Zagori i Potocima biti nedostupnu zdravstvenu zaštitu. Nitko od koncesionara neće otići tamo, jer se to pokazalo 11. kad je bilo mogućnost da svi koji su htjeli odu u koncesiju, niko u tam mjesta nije otišao. Neće ni sutra. Da se uvodi naplata u startu za sve, sad je već reteriranje, pa onda čujete ministra kako kaže svi drugi moraju raditi besplatno, ali u stomatologiji nadstandard se mora ekstra platiti. Što je u redu? Ja sam to 2002. pričao, ali na način da se točno zna ko šta i zašto plaća. Šta hoće reći, izdvojimo stomatologiju, neka ljudi plate, ali onda znaju šta plaćaju. U javnom zdravstvu, da istovremeno imate nešto što možete dobiti na knjižicu i nešto što morate doplatiti, niko više ne zna šta je bevanda, koliko vina, koliko vode. Potom se krenulo u raspravu. HDZ-ova koalicija zalagala se za vraćanje prijedloga zakona u standardnu proceduru, dok su SDP-ovi vijećnici optužili vlast kako se bori za zadržavanje neovisnosti županijskih ustanova. Kad bi se ja referirao na današnje uvodničare, onda bi malo toga rekli o zakonu, govorili bi puno više o pokušaju da se postojeća prava, postojeće institucije,
županijska neovisnost o bilo čemu zadrži na nivou na kojemu jeste. Dakle, mi ovdje imamo županiju koju je pitanje koliko može ministar bilo koji iz Zagreba utjecati na bilo šta. Što je u redu, tako smo se predijelili, neka bude. Ali imamo i županiju na koju gradovi i općine ne mogu uopće utjecati. A to su oni gdje su građani direktno ugroženi. Dakle, mi smo tu u jednom prostoru gdje imamo svoj proračun, gdje smo zaštićeni, gdje smo jedan prijem distribucija, gdje novac građana koji ide u državnu ili centralnu blagajnu, vraća se nazad i da ne padne naglo, e onda mi tu napravimo jednu branu, uzmemo 25% za sebe i ovo posljeđujemo dalje. Da ne bi na taj način, a ovo što sam ja u uvodu čuo, to se svodi na to. Oporba je vladajuće optužila kako su njihove primjedbe zapravo neutemeljena hajka na hrvatsku vladu, te kako se na slične stvari nisu bunili u prošlom mandatu. Ipak, Skupština je izglasala kako će Sabor uputiti apel da se zakoni vrate u dodatnu proceduru kako bi se provela kvalitetnija javna rasprava. U Savskoj 66 branitelji su od 20. listopada prošle godine. Nakon dva ciklusa sastanka s premijerom i resornim ministrima i nakon skoro 250 dana u prosvjedu, odlučili su obznaniti koji su im daljnji koraci. U Savskoj 66 branitelji su održali preskonferenciju. Tema preskonferencije je li nastavljaju ili ne nastavljaju pregovore s premijerom i predstavnicima hrvatske vlade. Pogledajte u nastavku što su izjavili Đuro Glogoški i njegovi suradnici. Đuro Glogoški, Josip Klem i Dražimir Jukić nakon sastanka s braniteljskim udrugama iznijeli su stav kako nastavljaju s prosvjedom u Savskoj 66 do daljnjega, te kako se usredotočuju na rad u Saborskom pododboru za veterane na izradi novog jedinstvenog zakona o braniteljima, isto tako i u radnoj skupini u Hrvatskom zavodu za mirovinsko osiguranje. Mi smo nakon svih tih aktivnosti koje su bile vezane uz taj rad zatražili između ostalog i prijem kod predsjednika vlade kako bi njega upoznali sa problema s kojima se susreću branitelji i članovi njihovih obitelji. Kako nažalost nismo dugo vremena naišli na razumijevanje predsjednika vlade, tek nakon 232 dana na dva održana sastanka u Vladi Republike Hrvatske i u Ministarstvu hrvatskih branitelja upoznali smo predsjednika hrvatske vlade koji su to problemi hrvatskih branitelja i članova njihovih obitelji. Đuro Glogoški je naglasio kako će branitelji još jednom premijeru uputiti njihove probleme, kako bi nadležnima mogao prepustiti da ih rješavaju. Glogoški odbacio odluku o formiranju radnih skupina po ministarstvima, smatra tu odluku pogrešnom jer branitelji od prosinca sudjeluju u radu Saborskog pododbora i u HZZMO-u. Nakon zadnjeg sastanka bilo je predloženo od strane suradnika predsjednika vlade da se oforme radne skupine koje će raditi na tim problemima. Na tim sastancima ste između ostalog mogli vidjeti ono što smo govorili cijelo vrijeme, da je sam predsjednik vlade rekao da postoje problemi i da on spreman za rješavanje tih problema. Također je rekao da su se dogodile greške, što je razumljivo s obzirom da se radi o njegovom najboljem ministru. Branitelji su uputili prijedlog gradu Zagrebu da se trg ispred zgrade ministarstva proglasi trgom hrvatske braniteljice koja je preminula na početku prosvjeda Nevenke Topalušić. Gospodine Kleme, kratko jasno ste na presici objavili da nastavite dalje raditi u radnim skupinama, ali ostaje činjenica da odustajete od bilo kakvih razgovora, bar se to tako čini, s ministrom Matićem. Ovdje se samo pokazuje da su hrvatski branitelji vjerodostojni, da postoje radne skupine koje su napravljene pre Hrvatskom saboru. Ja sam žalostan, nažalost, evo, nijeko toga premijer Milanović nije bio informiran ili ga nije zanimalo 225 dana da postoje određene radne skupine, a to je ono što smo mu cijelo vrijeme htjeli reći. Sjetite se samo izvanredne konferencije od premijera Milanovića koji govori da nema smanjivanja neče. Sad se već polako priča mijenja. Postoje greške, nešto nije dobro napravilo, ispravit ćemo. Znači, hrvatski branitelji dapače žele za dijalog, međutim ne možemo sad skakati s jednoga na drugog. Vi sami znate da je formiranje određenih radnih tijela samo odugovlačenje na vremenu. Zašto bi sad pravili nova radna tijela kad oni već postoje u saboru? Konačno, branitelji su snažno osudili fašističku simboliku koja je viđena na travnjaku nogometnog stadiona u Splitu.
samo jedno da, evo, vezano za događanja na stadionu u Poljudu, da se hrvatski branitelji ograđuju od toga, osuđuju događanje na Poljudu. Žalosni smo zbog toga, znamo da su mnogi hrvatski branitelji domoljubi dali život pod hrvatskim grbom. Tako da oštro osuđujemo sva događanja koja su se dogodila na Poljudu. Iskreno nam je žao što se politiziraju takve stvari. Sigurno da treba oštro kazniti onoga koji je to napravio. Predstavljajući i nacrt prijedloga strategije prostornog razvoja Republike Hrvatske u Splitu, ministrica Anka Mrak-Taritaš osvrnula se i na sustav e-dozvola te zakon o najmoprimcima. Sustavom e-dozvole sve dozvole za gradnju i uporabu građevina izdaju se elektroničkim putem na području cijele Hrvatske u ujednačenom postupku, čime se povećava pravna sigurnost investitora i olakšava rad upravnim odjelima. Osim što ubrzava postupak izdavanja akata, čini ga transparentnim jer tijek postupka u svakom trenutku može kontrolirati veliki broj interesanata, čime se smanjuje mogućnost manipulacije i zloporabe. To je ujedno jedan od najznačajnijih projekata ministarstva u ovom mandatu koji traži vrijeme, energiju i suradnju na terenu kako bi dobro funkcionirao. E-dozvola je posve drugi sustav. E-dozvola je drugi sustav načina izdavanja dozvola. E-dozvola je druga filozofija. U e-dozvoli nema način da na način se izdaje u županiji u Splitu, odnosno Splitsko-Dalmatinskoj, na jedan način recimo u Bjelovarsko-Bilogorskoj. Ministrica Mrak-Taritaš je krajem svibnja pohvalila rad grada Splita i službi vezan za izdavanje građevinskih e-dozvola, ali također dodala kako stanje u Splitsko-Dalmatinskoj županiji nije tako dobro kao u gradu. U svom novom posjetu Splitu opet je naglasila kako su oni tu kako bi pomogli u rješavanju problema i uklanjanju objektivnih razloga istih, dok je župan tu kako bi riješio subjektivne razloge problema. Tu mi objektivno možemo riješiti sve, a subjektivno to je zadatak župana i njegovog pročelnika da svi ljudi rade. Jer teško je da se izdaje dozvola ako netko odbija raditi to. Ministrica je također najavila i kako će se zakon o najmoprimcima krajem mjeseca ponovo naći u javnoj raspravi. Zakon o najmoprimcima će negdje krajem mjeseca početkom biti u javnoj raspravi ponovo sa svim primjedbima koje je bila. Mi smo napravili akcijski plan poslali i u Europsku uniju ili od tad bio određeni zahtjevi i mi idemo onom hodogramu točno kako smo planirali. Drugog dana energetskog tjedna održana su predavanja na kojima su predstavljene aktivnosti Splitsko-Dalmatinske županije na EU projektima Intermodal i Alter Energy, kao i plan za razvoj cikloturizma u županiji. U okviru projekta Intermodal, Splitsko-Dalmatinska županija sudjeluje na projektima koji za cilj imaju smanjenje emisije CO2, što je ujedno i prioritet na razini Europske unije, kao i jedna od mjera koja će se sve više uključivati u budućnosti. Smanjenje emisija CO2 je jedan od ciljeva i u akcijskom planu održivog energetskog razvitka naše županije. Fond za zaštitu okoliša potvrđuje iz godine u godinu povećanje svojih sredstava upravo za razvoj e-mobilnosti. Kako bi razvili program e-mobilnosti, u županiji su raspisali javni poziv za iskazivanje interesa za postavljanje usluge punjača za električna vozila. Nekoliko je lokacija koje su za sada iskazale svoj interes. Za sada imamo interes na 10 lokacija. Mi smo u postupku valorizacije istih i nadamo se da ćemo u vrlo skorom roku provesti tender dokumentaciju za odabiratelja usluge i da će naša županija na minimalno 5 lokacija imati postavljanje punjača za električna vozila. U sklopu Intermodal programa županija je također vidjela prednost Heatmaps alata. Riječ je o usluzi HT-a temeljenoj na Big Data tehnologiji koja pruža uvid u posjećenost pojedinih lokacija po satu, danu, tjednu i mjesecu na točkama interesa u Hrvatskoj. On funkcionira na način da je Splitsko-Dalmatinska županija zajedno s našim partnerima odabrala točke interesa i pomoću tih pozicija koje mogu biti i trgovački centri, prometni tokovi i pravci, na njima se mjeri broj kretanja mobilnog signala. Svi ti i takvi podaci su autonomizirani i na svaki mogući način oni jamče sigurnost krajnjeg korisnika. Drugog dana energetskog tjedna održano je i predavanje o razvoju cikloturizma na području županije. Naime, sve je više Europljana koji se okreću aktivnom odmoru na biciklu koji pruža zdraviji i ekološki način zabave, a to su prepoznali u Splitsko-Dalmatinskoj županiji i krenuli u projekt razvoja cikloturizma.
U županiji su predviđeni razvoj 14 biciklističkih staza na otoku Hvaru, predviđeno je 15 biciklističkih staza, taj se projekt vjerojatno neće završiti u ovoj godini, ali će se započeti, 15 biciklističkih staza u parku prirode i okolnim rubnim područjima, predviđeno je 5 biciklističkih staza u općini Podstrana i 5 u gradskom Kotaru Žrnovnice. Radi se i na osmišljavanju za označavanje biciklističke staze Rera koja prati trasu stare uskotračne željeznice Rera od Splita do Sinja, a jedna od najzanimljivijih staza jest ona koja spaja lokacije snimanja popularne serije Game of Thrones, odnosno Dioklecijanove podrume, Kamenolom u Žrnovnici, Antoničin mlin i Tvrđavu Klis. Game of Thrones je već u toku, znači napravljena je znači plan staze, visinski profili, sve i sad čekamo da se zatvori financijska konstrukcija, nadam se na jesen da ćemo krenuti sa radovima na toj stazi i označavanje. Velik broj cikloturista koji se očekuje poslije završetka vožnje stazama moći će uživati u smještaju u kategoriziranim bike and bed objektima. Županijska turistička zajednica u suradnji sa Biciklističkim savezom je donijela neke standarde za bike and bed objekte koji oni moraju ispunjavati, tako da bi cikloturisti kad vide takvu tablu znali šta ih očekuje u takvim objektima i znali da su i objekti prilagođeni njima. Prema riječima Denisa Špadine, Splitsko-dalmatinska županija cikloturizam ne razvija stihijski nego planski po već potvrđenim metodama i stoga ne sumnjaju u uspjeh. Općina Šolta dobila je dvije nove građevinske dozvole. Riječ je o dozvolama za izgradnju dječjeg vrtića i sanaciju odlagališta komunalnog otpada Borovik. Prvu građevinsku dozvolu općina Šolta dobila je za projekt izgradnje novog dječjeg vrtića na otoku koji bi trebao biti izgrađen na općinskom zemljištu pokraj ambulante u Grohotama. Sredstva se planiraju osigurati preko Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije, a plan je da se s natječajem i odabirom izvođača započne sredinom 2016. godine. Otok Šolta bi tako sljedeće godine uz novu školsku dvoranu trebao imati i reprezentativan dječji vrtić, čime će se napokon omogućiti najmlađim otočanima uvjete kakvima bi se malo koji otok mogao pohvaliti. Druga građevinska dozvola dobivena je za projekt sanacije odlagališta komunalnog otpada Borovik, koji bi se trebao realizirati u 4 faze. Prva faza je formiranje ulazno-izlazne s ogradom, izgradnja servisno-upravne zgrade, formiranje tijela odlagališta, obodna cesta oko odlagališta. Nakon nje slijedi izgradnja reciklažnog dvorišta i prometnica oko reciklažnog dvorišta, izgradnja montažne hale s opremom za sortiranje i prostora za pretovar, te na samom kraju zatvaranje i prekrivanje odlagališta. Sredstva za realizaciju ovog projekta već su osigurana. Općina Šolta potpisala je ugovor s Fondom za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, prema kojem će fond sufinancirati 75% vrijednosti projekta, a ostatak sredstava osigurava općina Šolta. Javni natječaj trebao bi biti raspisan već za koji tjedan, čim istekne formalni administrativni rok do potvrde pravomoćnosti građevinske dozvole. Rješavanjem ove dokumentacije općina Šolta napravila je zaista veliki korak naprijed u realizaciji velikih infrastrukturnih projekata, a također se radi i na rješavanju dokumentacije za još nekoliko projekata. Kaštelanski gradonačelnik Ivan Udovičić primio je učenicu osnovne škole Bijači Katarinu Barić, pobjednicu na državnom natjecanju iz talijanskog jezika i povijesti. Državno natjecanje iz talijanskog, francuskog i španjolskog jezika za učenike osnovnih i srednjih škola održalo se u osnovnoj školi Jurija Dalmatinca u gradu Pagu od 19. do 21. travnja ove godine. Katarina je jedina učenica s područja Kaštela koja je sudjelovala na natjecanju i osvojila nagrade od 1. do 3. mjesta. Pa ja zapravo ne učim puno, zato što dosta toga zapamtim na satu i onda doma samo ponovim i nije sad da sam neka štreberica koja će sad sjediti doma i učiti stalno, već ono, idem ja, izlazim vanka sa prijateljima i sve, ali nije, ne predstavlja mi problem učenje. Evo ide na talijanski, odnedavno učim njemački, to sam dobila u školi stranih jezika, tečaj. Išla sam i na odbojku, trenirala sam odbojku i eto. Ravnateljica Jadranka Šošić zahvalila je gradonačelniku na prijemu te izrazila zadovoljstvo zbog dobre suradnje koju ostvaruju grad i osnovna škola Bijači, pogotovo kada su u pitanju društvene i kulturne aktivnosti. Vjerujem da će i tamo gdje bude imati isto tako dobre i poticajne mentore i da će u budućnost ovo znanje koje je ponijela iz Bijača samo nadograditi i da će sutra biti jedna od
onih koji će uistinu kao kvalitetan mladi čovjek voditi, biti među onim koji će voditi ovu državu u bolje i ljepše sutra. Zadovoljna rezultatima svoje učenice je njena mentorica, profesorica engleskog i italijanskog jezika Dijana Šunjerga, ističe kako iza svakog uspjeha stoji mnogo truda, rada i odricanja. Naravno da je u sve ovo uložila jako puno truda, trebalo je i ona kao i njena kolegica iz škole, nisu doduše iz istog razreda, Rita Mardešić. Dolazile su za vrijeme zimski, odnosno ovih ljetnih praznika u školu kako bi radili na toj prezentaciji za natjecanje. Pripremali smo se za usmeni dio, za pismeni dio i tako. Znači svaki dan, zapravo tijekom praznika, one nisu išle se šetati okolo, nego su dolazile u školu i vježbale sa svojom mentoricom. Eto, ja bih na tome zahvalila i njoj i Riti, naravno. Gradonačelnik je u pratnji zamjenika Zorana Bonacina i pročelnice Sandre Zokić primio vrijednu Katarinu koja je osim prvog mjesta u natjecanju iz talijanskog jezika osvojila i drugo mjesto na državnom natjecanju iz povijesti. Mi kao grad inače stojimo iza svih naših učenika, iza svih tih koji nešto po čemu se grad Kaštela pripoznaje, tako da je ovo neki naš doprinos, naša želja da Katarinu nagradimo, da je omogućimo i put u London, da kažemo da nam je stalo do naših najboljih na kraju krajeva, ti najbolji kako u školi, tako u športu, tako u ukupnom životu, na najbolji način prezentiraju naš grad i sve ono što Kaštela doprinose široj zajednici. Gradonačelnik je uspješnoj učenici iskreno čestitao te kazao kako će grad uvijek nastojati podupirati uspješnost u društvenom, kulturnom, školskom i bilo kojem drugom segmentu. Gradonačelnik je također istaknuo da će grad učenicu nagraditi sufinanciranjem jednog dijela putovanja u London uz osnovna sredstva osnivača, kojeg je učenica osvojila putem natječaja za usavršavanje stranog jezika. U Solinu je održan drugi završni koncert baletnog studija Labudići. Baletni studio Labudići i ove godine održao je u Solinu svoj veliki završni koncert. Prošle godine zbog lošeg vremena koncert je održan u Domu kulture Zvonimir, a ove godine Labudići i njihovi gosti nastupili su na ljetnoj pozornici Gradine. Danas je naš završni baletni koncert baletnog studija Labudići koji se održava na Gradinama. Prikazat ćemo jedan zapravo prikaz baletne umjetnosti, kako se od početnih baletnih koraka postaje profesionalni baletni plesač. Ugostili smo da program bude što zanimljiviji, ugostili smo razne plesne skupine iz Solina i Splita. Također naš program će uveličati baletni solisti HNK Split i naš jedan poseban gost je ravnatelj splitskog baleta Dinko Bogdanić. Osim organizatora Labudića, na koncertu su nastupili solinski bubamarci, gimnastički klub Salto, solinske mažoretkinje i plesni studio Gita iz Solina, te dječji zbor Srdelice iz Splita, baletni studio HNK Split, te baletni solisti Elena Nikolajeva i Igor Gluškov. Mi imamo dosta puno tih predstava po splitskom uletu vanka i prošlo godinu smo imali čast nastupiti na otvaranje solinskog uleta ovdje, plesali baš ovom uvjetama na ovoj pozornici. Tako divno, interesantno, super, mislim, to je živi dekoracije. Koncert je otvorila prigodnim riječima Tanja Cvitanović, a prva je na pozornicu izašla mlađa grupa baletnog studija Labudići koja se solinskoj publici predstavila uz slovensku znanu polku. Nakon njih starija grupa Labudića predstavila se uz Strausovu seosku polku. Koncertu je nazočio i Dinko Bogdanić, ravnatelj baleta Hrvatskog narodnog kazališta Split. Prvi put sam uopće u Solinu i to mi se dopada kao prostor, ali to je u svijetu ili u Europi vrlo normalna pojava da vi na ovakvim prostorima, tvrđavama, otvorenim scenama dajete koncerte kao što je večeras plesni koncert koji se sadrži od svih takozvanih plesnih udruga koje su tu u Solinu tokom godine radili i danas će im vjerojatno pokazati njihov rad. Predstavila se solinskoj publici Jana Mamić, a zatim su na scenu izašli oni najstariji profesionalci, ruski par Elena Nikolajeva i Igor Gluškov, koji su nastupili uz glazbu iz bečkih valcera Rikarda Strausa. Koncert je završen zajedničkim izlaskom na pozornicu svih izvođača, a publici se potom sa par riječi obratio i Dinko Bogdanić, te pohvalio Labudiće za njihov završni koncert, ocijenivši ga čistom desetkom. I grad Sinj nagradio je učenike koji su ostvarili prva mjesta na školskim natjecanjima.
Dana 8. lipnja grad Sinj je odobrio ukupno 7.500 kuna za nagrade učenicima osnovnih i srednjih škola s područja grada Sinja i njihovim mentorima koji su postigli uspjeh na državnom, regionalnom i županijskom natjecanju. Nagrade su dodijeljene gimnazijalkama Marineli Jelinčić za prvo mjesto u županiji iz biologije i Tihani Gaurini za prvo mjesto na županijskoj smotri Lidrano 2015. godine, literalni izraz i njihovim mentoricama, profesoricama Regini Vukasović i Mirjani Gulić. Od osnovnoškolaca nagrađeni su Branimir Župić, učenik osnovne glazbene škole Jakova Gotovca za prvo mjesto na regionalnom natjecanju za glasovir, te Ante Mastelić iz osnovne škole Fra Pavla Vučkovića i Josip Pavić, učenik osnovne škole Ivana Lovrića, za uspjehe na Lidranu 2015. godine, za novinarski i literalni izraz za i njihove mentorice, profesoricu Jelenu Pavić, Helenu Budimir i Vesnu Samardžić. Nagrade za učenike iznose 1000 kuna, a za njihove mentore 500 kuna. Jedna od zanimljivosti ovogodišnjih nagrada je da je osim smanjenja samog fonda nagrada, priznanja dobijaju samo djeca koja su ostvarila prvo mjesto na županijskim natjecanjima, dok su bez nagrada ostala djeca koja su na državnim natjecanjima prošla s pozicija drugih i trećih na županijskim natjecanjima, što je dodatni apsurd jer su se plasirali među 30 učenika u svojoj kategoriji u državi. Tako se nedostatak sredstava u gradskom proračunu osjeti i tamo gdje se ne bi smio osjetiti. Za kraj vas podsjećamo na važnije vijesti. Županijska skupština traži vraćanje zakona o zdravstvu u standardnu proceduru. Branitelji iz Savske ponovno odbijaju pregovore s Matićem. Predstavljen projekt cikloturizma u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Gradovi u Dalmaciji nagrađuju najbolje učenike. Došli smo do kraja prvog dijela vijesti televizije Jadran. Ostanite s nama, na redu su sport i vremenska prognoza.